Zahvaljujem potpredsjedniče. Kolega Maras, govorili ste o devastaciji šume, o tome kako si je netko uzeo za pravo da se ne brine o šumama. Prije svega potrebno je poznavati načine gospodarenja šumom i gdje se i na koji način može gospodariti tim resursom. Da li je to prebornim načinom, da li je to regularno ili raznodobno. I upravo je ovakav način gospodarenja odraz brige i gospodarenja, tu bi podcrtao gospodarenje kao potrajno gospodarenje. Tradicija hrvatskog šumarstva duža je od 250 godina i zato na ovakav način paušalno govoriti malo je neozbiljno. Ok, možemo gospodariti našim šumama kao prašumama, pretvorimo ih u prašume, okrenimo taj ciklus koji sada traje 100 u regularu do 150 godina na 1000 godina, možemo slobodno ugasiti i drvoprerađivačku industriju i sve ostale grane koje su vezane na to. A što se tiče akcija pošumljavanja koja će sada trajati, imati finale 3 dana, ja je naravno pozdravljam, osobno ću sudjelovati u njoj, ali bih vas podsjetio da Hrvatske šume, osobito hrvatski šumari to rade svakodnevno već stoljećima. Hvala.